Dijagnoza je postavljena, a zna se i terapija. HDZ boluje, spasiti ga može samo demokratizacija. Liječnici među predsjedničkim kandidatima spremni su na to. HDZ treba postati moderna demokršćanska stranka, ona koja čuva naše tradicionalne vrijednosti, a i ujedno okrenuta prema budućnosti u Europskoj uniji. HDZ treba demokratizirati, dakle umjesto zatvaranja trebamo se otvoriti prema našem članstvu, prema pristašama, prema cjelokupnoj javnosti. No to se teško može dogoditi, odluči li HDZ i dalje funkcionirati na način kao što su, kada je Sanader odlazio, birali novu predsjednicu, njezinog zamjenika i potpredsjednike. Ko je za taj prijedlog, nek digne ruku. Hvala lijepa. Ima protiv? Nema. Ima suzdržani? Nema. Tak je. Čestitam i svim potpredsjednicima. Drago Prgomet, još jedan liječnik koji se planira kandidirati za predsjednika HDZ-a, dobro se sjeća tog stranačkog sabora. Biću iskren, iako će to možda mnogi shvatiti kao nekakav demagoški moj stav, ali znam da se tako u tom trenutku osjeća ogroman broj članova stranke koji je doista sudjelovao u nečemu što možemo nazvati sve osim demokratskim izborom. I baš zato HDZ sada ima pravu priliku za, kažu politički analitičari, radikalnu demokratizaciju. A to bi značilo, dakle, pravi izbori s više kandidata, tajni izbori na svim razinama. Idealan izborni model bio bi jedan čovjek, jedan glas, što neki HDZ-ovi kandidati već podržavaju. Apsolutno, apsolutno. Što je nužno omogućiti svakom članu stranke da direktno bira svoje predsjednike, svoje dužnosnike unutar stranke. A drugi liječnici nisu jednom naglasili kako bi važan korak naprijed bilo svakako i prestati s kultom ličnosti. Danas kult ličnosti više ne treba, danas treba prvi među jednakima i ja ću kroz svoj program predstavljati dakle i sebe, a i naravno svoj program kroz taj vid djelovanja Hrvatske demokratske zajednice u budućnosti. Pitanje samo hoće li HDZ-ovi članovi sve ovo prepoznati i kao vlastitu bolju budućnost.